Hvaljen Isus i Marija, dragi učenici 3. razreda. Nalazimo se na novom satu vjeronauka na daljinu. Molim vas da ukoliko još niste, pripremite svoje bilježnice i pribor za pisanje. Za početak sata izmolit ćemo jednu molitvu koja se zove Srca kuće. Uredimo naša srca kao najljepše kuće. Neka blistava, čista, u njih Boga privuče. Pa kada se jednom On u njima nastani, zadržimo ga unutra, da ne budemo sami. U ime Oca i Sina i Duha Svetoga. Amen. Da vidimo što ćemo danas naučiti. Danas ćemo pokušati odigrati jedan mali kviz. Pokazat ćete znanje koje ste dosad stekli. U svoje bilježnice ćete upisivati riječi, odnosno pojmove, kojih ćemo se na kraju godine prisjetiti. Znači, numerirajte, odnosno postavite u bilježnicu brojeve od 1 do 8 i pokraj njih ćete upisati samo jedan pojam. Ne morate pisati cijelo pitanje, nego samo ime koje se od vas traži da upamtite. Pa počnimo. Kako se zove začetnik i praotac izraelskog naroda? Imao je ženu Saru. Bog mu je obećao veliko potomstvo, da će imati sinova i kćeri kao pijeska u moru i zvijezda na nebu. Možeš li se prisjetiti njegovog imena? Bio je jako star i morao je učiniti jednu veliku žrtvu kada je napokon dobio sina. Ime mu počinje na slovo a završava na slovo M. Znaš li sada o kome se radi? A možeš li se sjetiti kako se zvao njegov sin, kojeg su Abraham i Sara dobili u podmakloj dobi? Bog je od Abrahama tražio da žrtvuje svoga sina, ali u posljednjem trenutku, kada je Abraham već bio spreman ubiti svoga sina, Bog ga je spriječio. Time je Abraham dokazao svoju vjernost Bogu. Potvrdio je da bi za Boga sve učinio i Bogu sve dao, pa čak i život svoga sina. Ime Abrahamovog sina počinje na slovo I. Rimuje se sa riječju nizak. Koje bi to ime bilo? Ime bilo. Postojao je jedan pravedan čovjek koji je Bog sa njegovom obitelji spasio od potopa. Bog je s njim sklopio savez vjernosti i obećao mu da više nikada neće pustiti takav potop na zemlju.
Kako se zvao čovjek koji je izgradio veliku korablju i u njoj spasio sve životinje i svoju obitelj od velikog potopa? Ime mu počinje na slovo N. Jakov je imao 12 sinova. Jedan mu je bio miljenik, a braća ga zbog toga nisu baš voljela. Bili su ljubomorni jer je otac Jakov upravo njega najviše volio. Taj sin je sanjao neobične snove i prepričavao ih braći. Njegova braća su jednom odlučila prodati ga u Egipat u ropstvo. On je bio tužan jer su ga braća prodala, ali u Egiptu je uskoro postao jako važan. Ime mu počinje na slovo J. Kako se zvao? Kako se zove vrhovni poglavar katoličke crkve, nasljednik svetog Petra apostola? Živi u Rimu, točnije u državici Vatikan. Uvijek je u bijelom. Na glavi nosi zanimljivu kapicu koju može odnijeti vjetar. On posjećuje i druge zemlje kako bi pokazao da je povezan sa crkvom u cijelom svijetu. Posjetio je i Bosnu i Hercegovinu 2015. godine. Papa ima svoje pomoćnike. Oni vode crkvu u jednoj zemlji ili na području jedne zemlje. Žive u većim gradovima te zemlje, a nose uglavnom crno. Imaju veliki križ i štap. Dolaze u naše župe uglavnom krizmati djecu. Kao i papa, na glavi nose neobičnu kapicu koja može biti roze ili crvene boje. Kako nazivamo te ljude? Mi, koji nismo ni papa, ni biskupi, ni župnici, imamo također posebno mjesto u crkvi. Kršteni smo i zovemo se djeca Božja. Bog nas sve jednako voli i čuva. Postoji poseban naziv za nas koji ne pripadamo ni jednom crkvenom staležu. Možda još do sad niste čuli, ali danas je prilika da naučite. Počinje na slovo L i podsjeća na laik. Bravo! Došla si do kraja kviza. Nadam se da nije bilo teško. Ukoliko si nešto zaboravio, odnosno zaboravila, možeš se vratiti na početak kako bi ponovio pojam.
Za kraj ćemo izmoliti jednu molitvu. U ime Oca i Sina i Duha Svetoga. Amen. Bože, hvala ti za pamet koju si mi dao. Hvala ti za razum koji mogu razmišljati i mudrost kojom mogu postavljati pitanja i na njih tražiti odgovore. Hvala ti što si došao na ovaj svijet da mi bude lakše upoznati te. Budi uvijek sa mnom i pomozi mi da svladam teško gradivo koje me muči. Hvala ti, Isuse. Amen. U ime Oca i Sina i Duha Svetoga. Amen.